Kroz moje žile teče otrov što ga popih u nasladama, u noćima pjanim. I otrov truje, tijelo trune. Ja živim u lešu i tijelo mi se gadi. Može li se kako odijeliti od tijela, biti čist od tijela? Tijelo je teret, tuđin, trulost. Ja bih ga rado ostavio negdje i utekao od njeg, odletio zauvijek u slobodu. Ovako živim s njim, u njemu, nerazdijeljiv. O kome spoji s ovim tuđinom u jedno? Tijelo. Težina drži me za zemlju i odvuče me u nju svega, bez ostatka. Uz krevet mi se mlada žena smije, kako bih došao do nje, sam, bez tijela. Ne mogu iz njega, ne smijem je da taknem. Moj dodir, kao dodir smrti, sije svud rasulo. U snu se razdvojimo, ipak sam se otkinuo. Lebdim i hoću da poletim, da prhnem. I probudim se, ležim u svom ležu.